Grad Biloxi, savezna država Mississippi. Mirni grad na jugu Sjedinjenih država, stinjajućom korumpiranom srži. 1987. njegova je tajna izbila na površinu. Posljedica toga su dva mrtva utjecajna stanovnika. Na obali zaljeva Savezne države Mississippi, sudac i njegova supruga političarka ubijeni su u svojem domu. Ubojica je ostavio jako malo tragova. Izgledalo je da se radilo o profesionalcu i istraga nije mogla napredovati. Ali FBI je odbio odustati. Ja sam Jim Kellstrom, bivši načelnik FBI ureda u New Yorku. Sve dok ne uspijemo dokazati da su prekršeni savezni zakoni, ruke su nam vezane. Treba će nekoliko godina da se probije tišina zavjere i da se razotkrije. Zamršena priča o korupciji. Biloxi, Mississippi. Ponedjeljak, 14. rujna 1987. Bila je to tipična topla ljetna noć u ovom mirnom gradu na obali zaljeva. Poput većine njihovih susjeda, sudac okružnog suda Vincent Sherry i njegova supruga Margaret opuštali su se nakon dugog dana. Vincent Sherry bio je utjecajni sudac u Biloxiju. Margaret se planirala kandidirati za gradonačelnicu. Bili su sretan par koji je imao troje odrasle djece. Sutradan su planirali posjetiti kćer. Njihov zajednički život činio se idealnim. Upravo su se pripremali na počinak, kada se neočekivani posjetitelj pojavio na vratima. I priveo njihov savršen svijet kraju. Sherryjevi su trebali biti sa svojom kćeri, tako da nitko nije shvatio da nešto nije u redu. Sve dok, dva dana kasnije, sudac nije došao na sud. Nitko nije odgovarao na telefonske pozive. Njegovi kolege na sudu nazvali su Pita Halata, prijatelja Vincenta Sherrya i bivšeg pravnog partnera. Morning, Peter. Hey. Ali ni on nije vidio suca. Well, he's supposed to be in court. When did he leave? I don't know. All right, no, wait, you let me call him at home and I'll figure out where he is. All right. Nakon što je nazvao i ostavio poruku da je zabrinut, Halat je smatrao da je bolje da osobno ode pogledati što je s njegovim prijateljem. Judge, it's Pete. They're looking for you in court. Is everything okay? Na odlasku je zamolio svog mlađeg partnera, Charlesa Legira, da pođe s njim. I need some help. So, let's go. With this case because I'm finding out the lawyers of the Kendrick Candy case.
Oba auta šerijevih bila su ispred kuće. Well, the car's here. Halat je rekao Leđiru da uđe u kuću, a da će on pitati susjedu je li ih vidjela. Leđir je pozvonio, no nitko nije otvarao. Vidio je da su novine koje su bile dostavljene prethodna dva jutra još uvijek bile ispred kuće. Susjeda je rekla Halatu da nije vidjela šerijeve nekoliko dana. Kad je Leđir probao otvoriti ulazna vrata, uvidio je da su otključena. Nešto nije bilo u redu. Halat, zabrinut zbog otvorenih vrata, pažljivo je zakoračio u kuću. Nakon samo nekoliko koraka, otkrio je nešto jezovito. Netko je ustrijelio suca šerija. Pozvali su policiju. Vlasti su stigle i zatekle truplo Vincenta Šerija u prednjem dijelu kuće. U spavačoj sobi u stražnjem dijelu kuće otkrili su Margaret. S obzirom da su bili utjecajne osobe, istraga njihovih ubojstava postala je prioritet. Detektivi su kontaktirali FBI. Iako u ovom stadiju FBI još uvijek službeno nije mogao biti uključen, stavio je na raspolaganje svoje agente i forenzički laboratorij. Policija je počela temeljito pretraživati tragove na mjestu zločina. Obavili su analizu krvi koja je poprskala prostoriju da bi utvrdili kutove pod kojima su zrna ušla u tijela. Kad bi znali gdje je ubojica stajao kada je pucao, bili bi u mogućnosti rekonstruirati zločin. Inspektor Robert Buris, kriminalistički tehničar koji je radio za policijski odsjek grada Biloxija, pomogao im je obraditi mjesto zločina. Postojao je trag krvi koji je izgledao kao da ide iz njegovih stopala, a u stvari je išao niz njegove noge i malo u stranu u odnosu na položaj u kojem je ležao. Bilo je poprskane krvi na dvostrukim kliznim vratima koja su se nalazila iza njegove glave. I tijekom daljnje obrade ove sobe pronašao sam male komade spužvaste gume. Buris nije vidio otkuda bi mogla biti ta spužvasta guma. Pretraživanje kuće navelo ga je na jedan jedini zaključak. I ta spužvasta guma mora da je bila donesena u kuću. Pregledali smo svaku prostoriju kuće, sve jastuke, madrace, sve. Nigdje u toj kući nije postojalo mjesto s kojeg je otrgnut komadić spužvaste gume. Ona je u kuću donesena i na njoj je bilo tragova pucnja. I u stvari, jedini način na koji se ti ostaci ondje mogu nalaziti je ako je metak ispaljen kroz nju. Burisu je važnost spužvaste gume bila očita. Ubojica je koristio prigušivač kućne izrade. Istražitelji su pokušali uzeti otiske prstiju, ali nisu našli ništa iskoristivo. Pronašli su 9 čahura kalibra 22 koje su bile ispaljene iz poluautomatskog pištolja, isto kao i meci koji su korišteni za ubojstvo šerijevih. Položaj čahura je davao naznake da su pucnji bili ispaljeni brzo, jedan za drugim. Ali najdojmljivije je bilo kako je dobro ubojica prikrio svoje tragove. Ništa na mjestu ubojstva nije ukazivalo na ubojičin identitet.
Nedostatak dokaza u ovoj kući, kao na primjer ukradeni predmeti, fizički obračun do kojeg nije došlo, nije bilo provale u kuću, nije u kući došlo ni do kakve pljačke. Osoba je ovamo došla obaviti samo jednu stvar, a to je ubiti šerijeve. FBI-ev specijalni agent Keith Bell složio se da je posao obavio profesionalac. Šerijevi su smaknuti. Mjesto zločina bilo je veoma ograničavajuće što se tiče preostalih dokaza. To znači da je ubojstvo bilo dobro i profesionalno planirano i obavljeno. Korišteno je oružje malog kalibra. Spužvasta guma je bila naznaka da je možda korišten prigušivač. Šerijevima su pucali u glavu. Osnovana je radna skupina čiji su članovi pripadali raznim agencijama. Istražitelji su danima obrađivali mjesto zločina. Hvatali su se u koštac s jednim jedinim pitanjem. Zašto su šerijevi ubijeni? To je bilo jedno od glavnih pitanja. Zašto su šerijevi ubijeni? Zato što je bilo prilično očito da je sudac Sherry mogao biti ubijen tijekom jutarnjeg ili popodnevnog trčanja susjedstvom. Tako da je pravi misterij bio zašto je ubijena Margaret. Istražitelji su vjerovali da je odgovor možda u kontroverziji vezanoj uz budućnost Biloxija. Neki gradski vođe su se nadali da će transformirati uspavani južnjački grad u blještavo turističko mjesto gdje bi kasina privlačila turiste. Ali s obzirom na već postojeće striptiz klubove, Margaret Sherry je smatrala da je šarm malog grada kojeg ima Biloxi u opasnosti i da će kasina privući kriminalce. Kao kandidatkinja za gradonačelnicu stvorila si je moćne političke neprijatelje time što je pokušala spriječiti prodor kocke u grad. Agent Bell pitao se nije li Margaret ubijena zato da bi njezini protesti bili ušutkani. Margaret je u zajednici veoma otvoreno govorila o političkim temama. Znalo se da je protivnica kockanja i da su je izabrali za gradonačelnicu 1989. Ona bi zatvorila preostale striptiz klubove u Biloxiju. Tako da je postojala mogućnost da je možda ona bila meta, a ne sudac Sherry. Radna je skupina istraživala Margaretine političke neprijatelje, ali u početku su ispitivali prijatelje i susjede Sherryjevih. Netko u susjedstvu mora da je nešto vidio. Ali čak su i oni koji su poznavali Sherryjeve godinama oklijevali tijekom tih razgovora u strahu od prijetnji novonastalog kriminalnog podzemlja u Biloxiju. Ubojstvom Sherryjevih nadvio se sivi oblak nad grad Biloxi. Mnogo se građana Biloxija bojalo otvoreno izraziti svoje mišljenje. Vidjeli su da su i Margaret Sherry, koja je bila prilično glasna i otvorena u političkim krugovima, i njezin uticajni suprug, sudac Sherry, bili ubijeni. Nakon tih ubojstava, mnogi građani su oklijevali uopće dati izjave i FBI agentima i mjesnoj policiji. Ako ljudi ne žele razgovarati s vlastima, možda su voljni razgovarati s Lynn Sposito, kćeri Sherryjevih. Nakon što su joj obavijestili o ubojstvu njezinih roditelja, Lynn je dojurila u Biloxi. Jedan obiteljski prijatelj pružio joj je ključnu informaciju. Opisao joj je da su neki sumnjivi auto i vozač bili u njihovom susjedstvu te noći kada se dogodilo ubojstvo. Rekla je to policiji. Identificirali su čovjeka koji je vidio sumnjiv Ford Fairmont kako prolazi ispred doma Sherryjevih u ponedjeljak na večer 14. rujna 1987. Istražitelji su pokušali utvrditi identitet vozača na osnovi opisa svjedoka.
nisu ništa postigli. No, nekoliko dana kasnije, nedaleko od doma Sherryjevih, istražitelji su pronašli napušteni auto Ford Fairmont. Provjerom identifikacijskog broja vozila saznali su da su ga prijavili kao ukradenog dan prije ubojstva. Policija je isto tako saznala da tablice koje se nalaze na autu nisu registrirane kao tablice tog auta. Shvativši da je to vozilo najvjerojatnije bilo vozilo kojim se s mjesta zločina odvezao ubojica, istražitelji su ga odvukli u policijsku radionicu da ga dalje pregledaju. Nije prošao niti jedan dana od brutalnog ubojstva bračnog para iz Biloxija Winsa i Margaret Sherry, a istražitelji su već imali prvi obećavajući trag. Otkrili su napušteni auto koji se podudarao s opisom auta kojeg je svjedok vidio noći kada su se dogodila ubojstva. Nakon što su kontaktirali agenta Keita Bella u vezi s onim što su otkrili, istražitelji su dalje pregledavali auto u potrazi za tragovima. Inspektor Robert Burris pronašao je nešto posebno. Pregledavao sam vozilo i jedna od stvari koju sam primijetio je da je netko razmontirao svjetlo u autu i izvadio žaruljicu. Drugim riječima, ako otvorite vrata, svjetlo se ne pali. Oba zaslona su bila spuštena. Neovisno tome vozite li se danju ili noću, nećete baš dobro moći vidjeti lica ljudi. Istražitelji su bili sve više uvjereni da je to auto koji je koristio ubojica Sherryjevih. Sve što su u autu pronašli bilo je označeno, zapakirano i poslano u FBI laboratoriji. Ali ispitivači nisu pronašli ništa što bi imalo ikakve vrijednosti kao dokazni materijal. Nakon što je stigao, agent Bell je malo podrobnije pregledao registarske tablice. Otkrio je da one imaju vlastitu priču. Utvrdili smo da je tablica na Fordu Fairmontu ukradena s napuštenog auta 3 godine prije nego što su se dogodila ova ubojstva. A to je značilo da je netko skinuo te tablice, najvjerojatnije 1984. i čuvao ih. I onda kada se trebao dogoditi ovaj veliki zločin u gradu Biloxiju, izvadili su ih s mjesta gdje su ih čuvali. Istražitelji su se nadali da će ih praćenje traga tih ukradenih tablica možda odvesti do ubojice. Trag je vodio do stambenog kompleksa gdje je auto bio ostavljen prije 3 godine. Istražitelji su kontaktirali upravitelja stanova, koji je, prije nego što je nazvao službu da odvuku taj auto, nazvao prijatelja da dođe i s njega skine dijelove. Prijatelj tog upravitelja bio je čovjek kojeg su agenti dobro znali, bravar iz Biloxija, Lini Svetman. On je bio posljednja osoba koju su vidjeli u blizini auta. Svetman je pripadao organiziranoj grupi kriminalaca. Grupa je bila poznata pod nazivom Dixie Mafia. FBI agent Keith Bell je povezao auto korišten prilikom ubojstva Sherryjevih s Linijem Svetmenom. A sada se Bell pitao je li Dixie Mafia bila povezana s ubojstvom Sherryjevih. Bell je počeo razmatrati Svetmenove suradnike. To je odmah nama koji smo upoznati s kriminalnim vezama na obali nešto značilo. Ako je Lenny Svetman bio uključen u nabavljanje tablica za auto, onda je vrlo vjerojatno njegov bliski osobni prijatelj i dugogodišnji suradnik Mike Gilić, vlasnik striptease kluba u Biloxiju, isto tako bio uključen u ta ubojstva. Gilić, vlasnik 3 striptease kluba u Biloxiju, bio je dobro poznat policiji. U tom je trenutku bio pod FBI istragom u vezi s prevarom Dixie Mafije koju su nazvali Usamljena srca. Ali specijalnom agentu Bellu nedostajala je nit koja bi spojila te dvije istrage.
Počeo je tako da se informirao o prevari usamljena srca. Iz zatvora u Luizijani Tom je prevarom rukovodio čovjek koji se zvao Kirksey Nix, šef Dixie mafije. Nix je objavljivao oglase u časopisima za homoseksualce, tražeći donacije za izmišljene homoseksualce koji su zapali u neprilike sa zakonom. Kroz tu prevaru, Nix se nadao da će doći do dovoljno novaca pomoću koji bi riješio svoje vlastite pravne probleme. U zatvoru je bio zbog ubojstva za koje je dobio doživotnu zatvorsku kaznu. Iz svoje ćelije u zatvoru koordinirao je onime što mi nazivamo homoseksualna prijevara. Pomoću nje je došao do stotine tisuća dolara od pojedinaca diljem zemlje i od nekih ljudi iz Kanade. Tim novcem je namjeravao pokriti svoje otpuštanje iz zatvora ili pokušati platiti oslobađanje. I ljudi koji su čitali oglase u časopisu bili su uvjereni da pomažu homoseksualcima u nevolji, tako da su slali novce. Nix bi zatim nazvao kontakt osobu Mike'a Gilića. Gilić bi poslao svog čovjeka da skupi novce. Gilić se pobrinuo da novac bude podijeljen članovima Dixie mafije i da bude pohranjen na sigurno. Tijekom sljedećih mjeseci istražitelji su dobili još dokaza u vezi s prevarom usamljena srca, ali još uvijek nisu imali direktnu vezu između tih zavjerenika i ubojica Sherryjevih. Godinu dana od ubojstva, kći Sherryjevih, Lynn Sposito, postajala je sve više frustrirana. U siječnju 1989. angažirala je Rexa Armisteada, privatnog istražitelja, da oživi sudsku istragu u vezi s ubojstvom njezinih roditelja. Obitelj je jako željela da se dođe do brzog rješenja tog slučaja. Ali sve do početka 1989. još uvijek nitko nije bio uhićen. U tom trenutku FBI se još nije službeno pridružio slučaju. Nedostatak službene angažiranosti FBI-a kočio je Bellovu istragu. Kad ga je Armistead posjetio, Bell se obradovao njegovoj pomoći. Njih dvojica su se već dugo poznavala. S obzirom da agent Bell nije mogao djelovati službeno, Armistead će slijediti onaj trag koji djeluje obećavajuće. Razgovarat će s još jednim zatočenikom u zatvoru. Armistead i Bell su se nadali da će zatočenik moći konačno povezati prevaru usamljena srca i ubojstva Sherryjevih. Susreo se sa svima s kojima je trebao. I s obzirom na poznavanje Dixie mafije i saznanja koje su mu prenijele policijske vlasti na obali, otišao je u zatvor i ondje je razgovarao s pravom osobom. Zatočenik se zvao Bobby Joe Fabian. Bio je još jedan član Dixie mafije za kojeg su znali. U zatvoru je bio zbog otmice i pucnjave na pripadnika teritorijalne policije. Fabian je tvrdio da nema nikakve veze s ubojstvima Sherryjevih, ali je saznao da Kirksey Nix, koji je bio zatočen u istom zatvoru, ima. Fabian je rekao Armisteadu da je Nix naručio ubojstvo suca Sherrya zato što je Sherry navodno ukrao novce do kojih su došli Nixovom prevarom usamljena srca. To nije bilo sve. Rekao je da je Nixu za tu krađu rekao nitko drugi nego Pete Halat, Sherryjev bivši pravni partner. Halat, čovjek koji je održao govor na sahrani Sherryjevih, sada je upleten u njihova ubojstva. Halat je službeno predstavljao Nixa u pravnim pitanjima, ali Fabian je rekao da je Halatova uloga u prevari usamljena srca bila kriminalne, a ne pravne prirode. Halat je bio jedan od ljudi koji je primao novce od Nixa za pohranu novca preko Mike'a Gilića. Veze između odmetnika i odvjetnika bile su duboke.
Djevojka i ortak Kirksija Nixa, Larry Sharp, radila je u Halatovom uredu. Fabian je rekao da su i Larry Sharp i Pete Halat spremali novac od prevare za Kirksija Nixa u trezor i rekao je da je cifra dosegla šesteroznamenkasti broj. Zahvaljujući Fabianu, uspostavljena je veza između ubojstava i prevare Usamljena srca. Ne samo da je Fabian dao istražiteljima potencijalni motiv za ubojstva, nego im je isto tako dao ime navodnog plaćenog ubojice, bivšeg zatočenika koji se zvao John Ransom. Potraga za njim je potrajala. Za vrijeme svakog razgovora o zloglašenoj Dixie mafiji, uvijek bi se došlo do imena Johna Ransoma. On je navodno dugogodišnji plaćeni ubojica mafije. U kolovozu 1989. dvije godine nakon ubojstva Sherryjevih, agent Bell je imao dovoljno dokaza da opravda punu FBI istragu ubojstava. Zajedno s Lynn Sposito, kćeri Sherryjevih, pristupio je saveznom pravobranitelju i FBI-u sa zahtjevom da se službeno otvori slučaj. Povezivanjem prevare s ubojstvima znali smo da imamo prekršaje na saveznoj razini. Imali smo prevaru putem brzojava, putem pošte. I možda smo imali plaćenog ubojicu koji je putovao iz Georgije u Mississippi da bi ubio Sherryjeve. Odlučeno je da se otvori službena FBI istraga i da se pridružimo mjesnim vlastima u istrazi. Međutim, osumnjičeni Pete Halat, bivši pravni partner suca Sherrya, izabran je za gradonačelnika Biloxija. FBI-u je postalo veoma teško dijeliti informacije s mjesnim vlastima. Ne tvrdimo da je mjesna policija bila korumpirana. Ono što želimo reći je da je gradonačelnik Halat postavio svoje ljude na mjesto direktora javne sigurnosti i šefa policije. Tako da smo bili pomalo oprezni prilikom donošenja odluka koje ćemo informacije podijeliti s mjesnim vlastima tijekom tog razdoblja. U kolovozu 89. dok su istražitelji pokušavali odgonetnuti istinu o ubojstvima Sherryjevih, doušnik Bobby Joe Fabian povukao je iznenađujući potez. Ispričao je svoju priču o ubojstvu Sherryjevih na televizijskim vijestima. Fabian se nadao da će, ako privuče pažnju na sebe, biti manje vjerojatno da će Kirksija Nixa naručiti njegovo ubojstvo zbog suradnje s vlastima. Zajedno s izvještajem, televizijska je postaja prikazala i fotografiju Johna Ransoma iz policijske arhive, navodnog plaćenog ubojice u slučaju Sherryjevih. Kada je Charles Legier, mlađi partner Pita Halata, vidio tu fotografiju, ona ga iznenadila. Sjetio se da je vidio Ransoma ispred ureda Sherry Halat nekoliko tjedana prije ubojstava. Legier je tu informaciju podijelio s radnom skupinom. Bojnik Randy Cook uzeo je Legierovu izjavu. Legier je rekao da se sjetio Ransoma zato što je Ransom sišao s nogostupa i pristupio mu pitajući gdje se nalazi ured Vincea Sherrya. Kada smo razgovarali s Legierom, sjetio se nečeg neobičnog u vezi načina na koji je Ransom sišao s nogostupa. Ransom je na jednoj nozi imao protezu. Istražitelji su saznali da se Ransom sada nalazi u zatvoru u Georgiji. Bio je na odsluženju kazne za jedno drugo ubojstvo. Kad su ga pitali o ubojstvu Sherryjevih, odbio je surađivati. I tijekom Cookovog daljnjeg ispitivanja Legiera o danu kada su oni Halat pronašli trupla, iskrsnuo je jedan važan detalj.
Leđiv se sjetio da je Halat ušao u dnevnu sobu Sherryjevih i vidjevši truplo suca Sherrya rekao je: Vince i Margaret su mrtvi. Cook je to proslijedio agentu Bellu. Ono što je bilo zanimljivo je da se Margaretino truplo nalazilo u spavaćoj sobi u stražnjem dijelu kuće. Prema onome što je rekao Chuck Legiro, Pete Halat nije baš imao vremena, osim da na brzinu uđe u prednji dio kuće. I nikako nije mogao znati da se Margaretino truplo nalazi u sobi u stražnjem dijelu kuće. U listopadu 1989. dvije godine nakon ubojstava, agent Bell je znao da je Halat umješan, ali mu je još uvijek nedostajalo dovoljno dokaza za uhićenje. Unatoč tome smatrao je da je vrijeme da se suoči s gradonačelnikom Halatom. Dao sam gradonačelniku Halatu do znanja kako mislim da zna puno više u vezi s ubojstvima Sherryjevih nego što je rekao policiji. I pamtim da sam mu isto tako rekao da će FBI nastaviti raditi na tom slučaju sve dok ga u potpunosti ne riješi. Nasmijao se i nije mi baš puno imao toga za reći. S obzirom da je bio odvjetnik, Halat je znao da će Bellu trebati više konkretnih dokaza. Ono što nije shvatio jest koliko je Bell odlučan da ga izvede pred lice pravde. Prošle su tri godine od kada su sudac Vincent Sherry i njegova supruga Margaret ubijeni u svom domu u gradu Biloxiju. Specijalni FBI agent Keith Bell povezao je ubojstva sa članovima Dixie mafije i s prijateljem i svojedobno pravnim partnerom suca Sherrya Pitom Halatom. Čovjek koji je navodno povukao obarač, John Ransom, odbijao je surađivati. U siječnju 1990. agent Bell i Randy Cook otišli su u zatvor u Atlanti da bi ispitali drugog mogućeg ortaka. Čovjeka koji se zvao Bill Rhodes. Rhodes, koji je bio poznati suradnik Johna Ransoma, htio je surađivati. Rekao im je da ga je početkom 87. Ransom kontaktirao i pitao bi li vozio auto koji će poslužiti za bijeg. Ransom je rekao da će biti ubijen jedan sudac i da će zato biti plaćen $10,000. Ransom je svašta obećao Rhodesu. Naprimjer, zna određene ljude u Biloxiju i ako mu pomogne u ovom poslu, moći će upravljati Biloxijem kad god bude želio. U ožujku 1987. Rhodes je otišao u Biloxi i susreo se sa Ransomom i čovjekom po imenu Pete. Pete je taj koji je tražio od Rhodesa i Ransoma da obave to ubojstvo. Rhodes je rekao da se isto tako susreo i s Mikeom Gilićem, vlasnikom striptease kluba iz Biloxija, koji će ih platiti nakon što posao bude obavljen. Ali pet mjeseci kasnije, prije nego što je mogao obaviti posao, Rhodesa su uhitili zbog optužbi za pljačku banke i Ransom se prepao misleći da će se Rhodes okrenuti protiv njega. Ta informacija pomaknula slučaj s mrtve točke. Ali agent Bell i policajac Cook još su uvijek smatrali da Ransom ima ključne odgovore. Još će jedna godina proći bez puno napretka. Krajem 1990. istražitelji su otišli u popravni institut Bostiku u Georgiji, gdje je Ransom bio na odsluženju kazne. Konačno je pristao razgovarati. Priznao je da je dostavio pištolj Larry Sharp, djevojci Kirksija Nixa. Ali Ransom je inzistirao da on nije počinio to ubojstvo. Na osnovi onoga što je rekao Ransom, činilo se da je umješanost Larry bila veća nego samo pohranjivanje novca. Putem kontakta sa Larryom, Nix je saznao da se istraga zakuhava.
Brinuo se da će njegova djevojka možda progovoriti. Stoga je pokušao preduhitriti taj problem time što je angažirao nekog da ju ubije. Ali krajem 1990. agent Bellew je uhitio zbog sudjelovanja u ubojstvima i tako je nehotice spasio od Nixovog ubojice. Tijekom testa na detektoru laži, Larry je negirala da je bila uključena u prevaru usamljena srca i ubojstva Sherryjevih. Ali aparat je detektirao njezino laganje. Kada su Bell i njegov tim dodali njezinu izjavu na njihove već postojeće hrpe dokaza, bili su spremni podići optužnice protiv nekoliko ključnih igrača. Mike Gillich, John Ransom, Larry Sharp i Kirk C. Nix optuženi su kao urotnici u ubojstvima Sherryjevih. Na listi je nedostajao Pete Hallett. Slučaj protiv Hallata morat će pričekati dok ne skupe dovoljno dokaza. Pojavila su se mnoga pitanja. Kao na primjer, zašto niste svi optužili Pita Hallata onda kada ste optužili sve druge? Pa u to vrijeme nismo imali čvrstih dokaza koje morate imati da biste uhitili gradonačelnika i kazneno ga gonili. Tijekom procesa na površinu je isplivalo nekoliko ključnih svjedoka koji će pomoći istražiteljima. Robbie Gant svjedočio je u korist tužiteljstva. Njegovo je svjedočanstvo pomoglo tužiteljima da povežu ubojstva Sherryjevih s prevarom. Svih četvero optuženih proglašeni su krivima. Nix je dobio 15 godina povrh kazne doživotnog zatvora koji je već služio za ubojstvo. Gillich je dobio 15 godina, Ransom 10, a Larry Sharp 1. I kad su se ovi zavjerenici našli iza rešetaka, prevara usamljena srca više nije mogla funkcionirati, tako da se Bell prebacio na svoj sljedeći cilj. Odlučili smo produžiti istragu nakon inicijalnih osuda 1991. jer u to vrijeme nismo dokazali tko je u stvari ubio Sherryjeve. Isto tako, Pete Hallett u to vrijeme nije bio ni optužen, ni osuđen. A svi mi smo bili uvjereni da je Pete Hallett odigrao glavnu ulogu u prijevari i u uroti vezanoj uz ubojstva. Bili smo odlučni nastaviti s istragom da vidimo možemo li doći do dovoljno dokaza da optužimo i osudimo gospodina Hallata i osobu koja je zaista pucala. Krajem srpnja 1992. agent Bell je došao do prekretnice u slučaju. Nakon procesa zbog urote, Mike Gillich je pokušavao pronaći način kako izaći iz zatvora. Pitao je jednog od svojih suradnika u Biloxiju da priđe Robbieu Gantu s ponudom. Taj je suradnik ponudio Robbieu Gantu $20,000. Ako javno opozove svoje svjedočanstvo protiv Gillicha i potpiše lažnu izjavu da sam mu ja prijetio da svjedoči protiv Gillicha, to jest da lažno svjedoči protiv Gillicha. Gant je pristao da mu montiraju prislušni uređaj. Susreo se sa Gillichevim ortakom u Mississippiju i snimio ponudu o mitu. Gant je prihvatio u skladu s Bellovim uputama.
Sada je Bell imao dokaze koji su mu bili potrebni da bi pojačao pritisak na Gilića. Do 1993. šest godina nakon ubojstva Vinisa i Margaret Sherry, FBI agent Kit Bell stavio je iza rešetaka četiri člana Dixie mafije. Ali još uvijek nije imao službene osude za ubojstvo protiv onih koji su u to bili uključeni, ani protiv gradonačelnika Pita Halata, osumničenoga mozga tog slučaja, koji još uvijek bio na slobodi i vodio grad Biloxi. Godinu dana ranije gradonačelnik Halat je položio kamen temeljac za prvi veliki kasino u gradu. Predstavnici medija još su uvijek progonili Halata zbog njegovog angažmana u ubojstvu Sherryjevih, ali on je i dalje bio neuhvatljiv. Bell je nastavio raditi na slučaju. Iskoristio je potkupljivanje koje je Robert Gent snimio na vrpcu da bi doveo u ravnotežu jednu drugu optužbu protiv Mikea Gilića, koji se već nalazi u zatvoru. Sada je Bell optužio Gilića za potkupljivanje i zastrašivanje svjedoka, jer je pokušao platiti i osloboditi se Genta. Bez sumnje, najvažnija prekretnica dogodila se u listopadu 1993. kada je Mike Gilić konačno odlučio surađivati i ispričati priču o cijelom tom slučaju sa stanovišta nekog iznutra. I to nam je u stvari omogućilo da dođemo do konačnog raspleta ove istrage. Gilić se uopće nije žurio da si priskrbi još vremena u zatvoru. Bellov pritisak uvjerio ga je da postigne nagodbu prije nego što proces uopće počne. Član Dixie mafije ispričat će što zna o ubojstvima. Ali kriminalcu, kao što je Mike Gilić, prilagođavanje na život na strani zakona nije bilo lagano. Of course, it always takes some time, a period of weeks, to develop some degree of trust. Potrebno je određeno vrijeme da se uspostavi povjerenje s osobom koja je odlučila napustiti svoj životni put kriminalca i početi surađivati s policijom. Ali nije imao izbora. Morao je reći istinu. Gilić je znao sve detalje. Mike je bio centralna točka. Poznavao je Kirksija Nixa. Poznavao je godinama i Pita Halata. U stvari, kada je Kirksi Nix tražio odvjetnika, Mike Gilić je upoznao Nixa s Pitom Halatom. Potvrdio je da je Pete Halat zaista stajao iza plana da ubiju Sherryjeve. Nekoliko mjeseci prije smrti Sherryjevih, Halat je zatvorio pretinac u trezoru kojem su pristup imali on i Nixova djevojka Larey Sharp. Tako je zapravo njoj odsjekao pristup novcu. Onda je prebacio novce u pretinac koji su mogli otvoriti samo on i sudac Sherry. Rukovođen pohlepom, ukrao je $100,000 gotovine iz tog pretinca. Kao Nixov ortak u kojeg je ovaj imao povjerenja, Halat je mogao kriviti suca Sherrya za tu krađu. Zatim je majka Gilića obavijestio o krađi. Gilić je izjavio da mu je Pete Halat pristupio krajem 1986. I rekao je da dosta novca nedostaje, navodno negdje oko $100,000.
Halat je okrivio suca Sherrya za uzimanje novca, jer je znao da će Kirksey Nix biti zbog toga veoma bijesan. Kirksey Nix would be very furious about this. Halat je posjetio Nixa u zatvoru da bi ga obavijestio o krađi. Nix je reagirao točno onako kako je Halat želio. Sudac Sherry će morati umrijeti zbog toga što je ukrao novce. Ne zna se tko je naručio Margaretinu smrt, ali kao žestoka protivnica korupcije predstavljala je prijetnju snagama podzemlja koji su željele kontrolirati Biloxi. Iako je Margaret mrtva, Halat bi imao slobodne ruke upravljati gradom. Gilić je rekao da su oni Halat planirali ubojstva. Ransom i Roach su nabavili oružje kojim su ubojstva počinjena. Ali kada su odustali od toga da oni to obave, Gilić je pronašao sitnog kriminalca Thomasa Holcomba. Holcombu će biti plaćeno $20,000 da ubije suca Sherrya i njegovu suprugu. Gilić je isto tako pomogao da dođu do auta uz pomoć bravara Linija Svetmena. U listopadu 1996. agenti su u Teksasu uhitili plaćenog ubojicu Thomasa Holcomba zbog optužbi za ubojstvo. Tog istog mjeseca je došlo i do uhićenja koje je agent Bell predviđao i na kojem je radio 9 godina. Uhićenje Petera Halata za ubojstvo Sherryjevih. Kirksey Nix i Larry Sharp optuženi su po 52 točke koje uključuju prevaru, pranje novca i ubojstvo. Halatu je suđeno 1997. puno desetljeće nakon što su zločini počinjeni. Osuđen je na 18 godina u saveznom zatvoru. Osudili su Kirkseya Nixa i Thomasa Holcomba, plaćenog ubojicu. Obojica su dobila doživotnu kaznu. Larry Sharp, Nixova djevojka, dobila je 5 godina. Mislim da mnogo građana Biloxija sada shvaća da postoji puno profesionalnih policajaca koji su predani svom poslu, koji će učiniti sve što mogu da bi zaštitili zajednicu i riješili velike zločine. Može se reći da je nasljeđe ovog slučaja to što ljudi shvaćaju da ne mogu jedan dan počiniti zločin i godinu dana kasnije misliti da su izbjegli kaznu, nego da se ona može pojaviti i 10 godina kasnije i srediti ih. I dok su ubojice Sherryjevih konačno privedeni pred lice pravde, san Margaret Sherry da u Biloxiju ne bude kockanja nikada se nije ostvario. Dapače, Biloxi je postao grad za odmor, ispunjen kasinima i neonskim svjetlima. Sneni južnjački grad zauvijek je nestao, zajedno sa ženom koja je izgubila život pokušavajući ga spasiti.